Imena žrtava, mjesta masovnih i pojedinačnih grobnica, porušeni kulturno-istorijski ili vjerski objekti sažeti su u Bosanskom atlasu ratnih zločina koji je predstavljen i u Brčkom. Platformu koju obuhvataju lokacije, izjave svedoka kao i sudske presude izradili su članovi Istraživačko-dokumentacionog centra iz Sarajeva, dok su im podršku dali Mreža za izgradnju mira, ZFD forum, kao i nevladina organizacija Intereduka. Da bismo krenuli naprijed, moramo se suočiti sa prošlošću, poručeno je sa prezentacije koja je nakon zemalja regiona i okoline organizovana i u jedinom bosansko-hercegovačkom distriktu. To je naš pokušaj nakon što smo završili projekat ljudskih gubitaka, izdali Bosansku knjigu mrtvih, da sve ono što smo radili, uključujući Bosansku knjigu mrtvih, učinimo potpuno javnih za građane cijele države. Dakle, bez obzira kome se šta desilo, kada se desilo, gdje se desilo, da izbjegnemo svaku vrstu etnonacionalnog zatvaranja istine u torove, jer ovo je prvi put da će svi podaci o žrtvama biti na jednom mjestu, da će građani na teritoriji cijele države, ali ne samo ovdje, nego i u dijaspori, raste čitava generacija naše djece od Australije do Kanade, moći doći na atlas i izvršiti provjeru podataka koje smo mi sakupili, uključujući znači eventualno stradanje njihovih srodnika, prijatelja, rođaka, roditelja i tako dalje. U atlasu će biti precizirano na koji način su stradali civili i vojnici u proteklom ratu, ali će posjetiocima internet platforme biti omogućeno da i sami šalju podatke centru koji će naknadno biti objavljivani. Moderator prezentacije u Brčkom, Snježana Filipović, kaže da je svjesna težine teme koju obrađuju kao i negodovanja pojedinaca, koje je kao i sve druge građane pozvala da sami daju svoje prijedloge ili istinite informacije kojima raspolažu. Mislim da je itekako bitno da sa ovim podacima koji će biti predstavljeni javnosti imaju priliku svi da isprave podatke ako nisu tačni, koji su prikupljeni i na kojima se radilo dugi niz godina, više od 10 godina temeljno, znači osnovano na činjenicama jednog teškog mukotrpnog rada. Uz atlas ratnih zločina biće objavljena i knjiga žrtava krajem ove godine, koja će također biti dostupna u elektronskoj verziji. Poražavajuća je činjenica da i pored kako organizatori tvrde uredno poslatih poziva, prezentaciji nije prisustvovao niko od predstavnika srpskih organizacija koje se bave nestalim ili ubijenim Srbima u distriktu Brčko.